invalid čiji je život u posljednjih 20 godina bio iznimno težak. Prije mjesec dana, najmed je shvatio, kaže da se čuda ipak dešavaju. Prohodao je, iako je mislio da je to nakon teškog ranjavanja teško moguće. Nakon što je u novembru 1994. godine stao na eksplozivnu napravu te zadobio teške tjelesne povrede koje su rezultirale amputacijom natkoljenice i prelomom bedrene kosti, Mehmet Muharimović iz Carinske mjesne zajednice Tržac hrabro prolazi kroz život. 20 godina pratilac je bila štaka bez koje nije mogao obavljati ni najosnovnije poslove. Sve do prije mjesec dana, kada mu je Peter Nauman, stručnjak za ortopedska pomagala, izradio natkoljeničnu protezu, zahvaljujući kojoj je Mehmet započeo sasvim novi život. Danas Mehmet ponovno vozi automobil i samostalno obavlja sve poslove. Pa teško je to objasniti, kad su svi ugledali za protezu. To je pa je stitu, pa ja mu pogleda sleđa, pa onda vidim ko je ovo, pa ono. Bilo je i pohvala i bravo pa ti hodaš, pa ovo, pa ono. Peter Nauman je jedan od rijetkih protetičara koji već 30 godina samostalno za najpriznatije klinike u Europi izrađuje ortopedska pomagala. Znajući kakva je potreba u Bosni i Hercegovini za ortopedskim pomagalima, prihvatio je ponudu i doselio se u Cazin kako bi narednih 5 godina obučavao mlade ljude u njihovoj izradi. Ljeca foja, krken je laufen, to je bio jedan jako lijep osjećaj. Čovjek je ušao sa štakama, nesretan, a izišao je sa protezom podajući. Sani Lokić, vlasnik i direktor firme za izradu ortopedskih pomagala iz Cazina, nije krio oduševljenje i sreću zbog saznanja da je proteza izrađena u njegovoj kompaniji pomogla Mehmetu da nakon 20 godina započne novi život. I sami, kako ističe, bio u potrebi da koristi ortopedsko pomagalo, pa zna kolika je sreća kad staneš na svoje noge. Kad smo vidjeli da smo sve završili kako treba, zakon, propisima, standardno, agencija za lijeku, medicinskog sastava, kad smo sve ispunili uslove i nas smo protiv tošavajući konost, sve koje imaju, kad bi dovedemo čovjeka u funkciju, da to bi ono što on želi. Kad je on sretan, vjeruje da smo sretan, ali taj svoj dio posla, nešto smo uspjeli ne vrati. Mehmet Muharimović je godinama pokušavao raznim pomagalima učiniti svoj život jednostavnijim. 20 godina se vraćao štakama i proživljavao agoniju, vjerujući da nikada neće moći normalno hodati. Danas Mehmet sa osmijehom na licu odlazi svojoj porodici, neizmjerno zahvalan ljudima koji su mu pomogli.